dodatna uputa uz ovaj drugi C36. Dakle, on je ovdje rješen ovako. Znači, sad tricu prebacujemo i lijevo i desno kad mijenjamo stranu, mijenjamo poziciju u odnosu na znak nejednakosti, mijenjamo i predznak, pa je to minus 3 i ovdje je 7 minus 3. I sad imamo što? Podijelimo sa minus 2. Kad dijelimo s minus broj, mijenjamo smisao nejednadžbe, okrećemo ove znakove, znači ja bi tu ubacio, to radila moja supruga, ja bi tu ubacio još zrcaljenje. Znači, ja bi to ovdje zapisao ovako. Samo da nabavimo malo papira. Ok. Znači, još jedno ćemo riješiti taj zadatak na ovaj način. Znači, imamo minus 3 je manje jednako 3, minus 2x je manje jednako 7. Ovu trojku ćemo prebaciti ovamo i ovamo. Znači, minus 3 minus 3 je manje jednako od minus 2x je manje jednako od 7 minus 3. Mijenja poziciju u odnosu na znak jednakosti, znači mora mijenjati predznak. Minus 6 je manje jednako minus 2x, manje jednako od 4. Podijelimo sa minus 2. Minus 6 podijelimo s minus 2 je 3. Dijelimo s minus brojem, okrećemo znak nejednakosti, x je već jednako od minus 2. I sada moramo ovo okrenuti. Znači, tu fali, znači sad pišemo x je veće jednako od minus 2, je manje jednako od 3. Dobro? I pišemo x element minus 2 do 3 uglate zagrade. Sad ćemo još to riješiti na onaj sustav. Znači, to možemo zapisati u obliku sustava. Znači, pišemo minus 3 manje jednako 3 minus 2x i 3 minus 2x je manje jednako od 7. Tu smo pokrili ovu stranu, dobili smo ovu nejednadžbu. Pokrijemo ovaj dio i dobijemo ovu nejednadžbu. Dakle, dobili smo sustav. Ovog ćemo prebaciti ovo, minus 2x je manje jednako, minus je mijenio stranu, znači sad je plus 3 plus 3, 2x je manje jednako od 6, podijeljeno sa 2, x je manje jednako od 3, ovdje imamo minus 2x je manje jednako od 2 minus 3, minus 2x je manje jednako od minus 1, podijelimo sa minus 2, dijelimo s minus brojem, mijenjamo smisao nejednakosti, znači okrećemo znak. Sam to dobro dobio. Pitanje je sad, šta sam ovdje izvao. Naravno, ovdje piše 7, a ja pišem, tu piše 7, znači 7 minus 3 je 4, plus 4 podijeljeno sa minus 2 je minus 2. Dobro. I sad to crtamo. Kaže x veće jednako od minus 2, to su ovi ovdje. I drugi nam kaže x manje od 3, tu je 0. X manje jednako od 3, tu, di si sjeku, sjeku se u ovom intervalu. Znači, minus 2 do 3, ovako. X element ili minus 2 je manje jednako x i manje jednako 3. Naravno da je to isto i ovdje. I ovdje. Dakle, to je to. Sad ćemo još jednom to objasniti. Ovo crtanje vam ide bolje ako ide u dvije boje. I ljepše bi izgledalo da dižemo ovako. Znači, ovo nam ide ovamo. A ovaj ide ovamo. To je stari način, ali bolje po meni. Ljepše se vidi. A i rješenje je isto.